Život je često puta nepredvidiv i piše tužne priče, no ova koju vam i donosimo priča je sa sretnim završetkom. Više saznajte u prilogu koji slijedi. Ovogodišnju ljetnu idilu 58-godišnje Đurđice Hodić iz Đurđevca prekinuo je posjet Koprivničkoj općoj bolnici. Nije ni zamislila kako će odlazak na rutinski pregled kod liječnika promijeniti njezin život. Saznala je gorku istinu, da boluje od karcinoma dojke. Rekao idem to obaviti da se riješim toga, to je nacionalni program, i ja sam otišla na mamografiju. Došla sam tamo, snimili me, veli nešto nije u redu. Šta? Veli, morat ćete obaviti ultrazvuk. Dobro, u redu, idem si po uputnicu, naručim za ultrazvuk. I obavila sam ultrazvuk, opet nešto nije u redu, morat ćete konzultirati kirurga, morat ćete napraviti punkciju, vjerovatno ćete morati imati operativni zahvat, to nije veliko, na desnoj strani je, dobro, u redu. Tak se desilo, kak se desilo, idemo. Ne slučeći što će zapravo saznati nakon obavljenih pretraga, smatrala je kako je riječ o bezazlenom procesu. No liječnici u Koprivničkoj bolnici hitno zakazuju operaciju. Kad je došao nalaz za 10 dana, ajmo ponovno na operaciju, morala se čistiti aksila, morali su se limfni čvorovi izvaditi. 12 limfni čvorova su mi izvadili. Tad sam bila duže u bolnici, to je već bilo ozbiljnija stvar. Tad sam nosila dren. Vrućina vani 7. mjesec, bilo je dosta teško i međutim, ja imam izvanrednu podršku svog supruga, svoje djece, unuke imam, 4 unučadi imam. I zbog tih operacijskih zahvata imala je poteškoća s pokretljivošću desne ruke, a što je onemogućavalo obavljanje svakodnevnih poslova i odlazak na posao u Bjelovarsku opću bolnicu. I onda iza toga, kad sam završila sa operacijom, oporavak, jasno, vježba ruke, to se trebalo, ruka ostala ukočena, to se trebalo jako vježbati, ja sam bila jako uporna, ja sam desnu ruku, to je desna ruka, ja sve radim sa desnom rukom, ja sam izvježbala tu desnu ruku za nekakvi mjesec dana. Promjene u svojem tijelu, odnosno bolest, nije osjetila. Spasio je odlazak na mamografiju i pravovremena dijagnoza. Uz operaciju prošla je proces od 30 zračenja. Niti se pipalo, niti ništa, jednostavno ništa. Nekakva točkica na desnoj strani. Mislila sam bez veze nešto, jel? Međutim, kad sam došla do saznanja da je to ipak karcinom, onda je ozbiljnije bilo. Čujte, bolest koji svaka druga. Ja sam s tim se pomirila, to ćemo riješiti. U početnoj fazi, kako su mi rekli, odmah sam ja to malo se pogledala, malo na kompjutoru, malo pitala, jer ja volim pitat. Raspitala se sve o tome. Nije to mene nešto strašno pogodilo. Više su me limfe pogodile zato što sam se bojala da kako ću razgiba desnu ruku. Vremena za paniku, strah i razmišljanje o bolesti nije imala, jer u tijeku liječenja rodio se njezin najmlađi unuk, stoga je kuća bila ispunjena veseljem. No podrška supruga, obitelji i prijatelja također je pomogla, uz dozu pozitivnih misli. Ali ja sam onako, sve gledam pozitivno, tako da ljudi vam svašta pričaju, svako svoja iskustva priča razna, ovaj ovo prošao, ne ono prošao. Ti si uzmeš kaj misliš da tebi odgovara, ne? Njezina baka također je bolovala od karcinoma dojke, stoga imala genetskih predispozicija za bolest. Isti tip kao i ja. Potpuno isti tip, tako da, evo, genetici ne možeš pobjeći. Evo, kako se vi sada osjećate nakon što je evo sve to iza vas? Pa dobro, evo, kao što vidite, mislim, ništa mi se značajno nije dogodilo na organizmu, nisam imala nikakve nuspojave, recimo nekakve mučnine, nekakve slabosti, nekakve, ne znam, terapiju pijem, dobila sam tu antihormonalnu terapiju, to 5 godina moram piti, ni tu nemam nikakvih nuspojava, tako da, dobro, uglavnom, evo, ja sve radim, kao da se ništa nije desilo. 30 km od Đurđevca, točnije u Koprivnici, živi Barica Fabijanec. Ona je ovu bitku vodila prije nekoliko godina i završila je uspješno. Bili smo u vinogradu pa smo došli doma i jasno, ide se tuširati i nađem si kvržicu.
i sad panika me uhvatila, kakva je kvržica, četvrtak je bio, ne da mi mira. Pošto sam radila na internom odjelu, ja drugi dan kad sam išla na posao, odmah sam se povjerila svojoj doktorici Bezjak i ona, joj, nju više panika nego mene i moramo ići kod kirurga, to riješiti. Pošto je dolazilo Uskrs, na brzinu su napravljene bile te sve pretrage, onda kad je dolazilo Uskrs, 6. je bio valjda travnja, oni su mene pred Uskrs htjeli staviti na odjel. A ja sam rekla ne, ja ću sa svojom djecom biti doma za Uskrs, a onda idem. I tak sam onda otišla na operaciju i provela tam 7 dana. Uspješno sam, mislim, operirana, oporavila se i vratila se doma. Na samom početku bolesti obitelj nije željela otkriti od čega boluje. Odlučila je u tu borbu za život krenuti sama. S obzirom da je njezin suprug preminuo prije njezina obeljenja, ostala je sama s dvojicom sinova. Oni su mi bili puna podrška, svaki dan su dolazili k meni u bolnicu i ono, ja sam onda išla poslije toga kod onkologa u Zagreb i on je odredil tamo su me jako dobro primili. Mislim, primili i odmah su mi zacrtali gdje treba zračiti. Išla sam 30 puta na zračenje svaki dan, osim subote i nedjelje. Putovala sam svaki dan u Zagreb u 6 vlakom i vratila se u 11. I poslije sam se odmarala. I tako malo skuhala, malo pospremila kaj je trebalo i to. Svoj radni vijek provela je radeći u Koprivničkoj općoj bolnici, stoga je kao zdravstveni djelatnik mnogo znala o samom procesu liječenja. O bolesti nije razmišljala, kažem, živjela je kao da je zdrava, obavljajući kućanske poslove te radeći u vrtu i voćnjaku. Ja sam mislila da ću se ja izliječit. I samo sam pozitivno razmišljala. I svi koji se tak razbole moraju razmišljati pozitivno, jer ako razmišljaju negativno, i negativno pođe. A ja sam uvijek imala nadu, sestra je isto to bila bolesna, ona je 2000. onda umrla. Ja sam grdo možda rekla, ali ona je umrla, ali ja neću umreti, ja moram živjeti. Njezina sestra i majka preminule su zbog karcinoma dojke, stoga je baš kao u životnoj priči Đurđice Hodić genetika uvjetovala oboljenje. Uglavnom, borila sam se, možda godinu i pol, ali onda sam osjećala se da sam dobro, imunitet sam stekla već i jela sam kaj mi je pasalo i to je to. Ne znam što me sutra čeka, ali opet ću se boriti koliko budem imala snage. Nisam imala strah, ne znam zašto, stalno sam živjela u nadi nekoj da bi došlo izlječenje i da budem dobro. I tako je došlo. Upravo kako bi osnažile žene koje vode borbu protiv ove opake bolesti, prije nekoliko godina osnovan je klub žena s bolestima dojke Koprivničko-križevačke županije pod nazivom NADA. Osnovali smo prvenstveno da pomognemo operiranim ženama. Znači, ženama koje su operirale karcinom dojke, da bi im pomogli u njihovom daljnjem oporavku, liječenju i daljnjem životu. Osnovali smo klub na koji dolaze žene na sastanke i međusobno razmjenjuju iskustva. Kaže predsjednica kluba, osim podrške oboljelim ženama, važno je krenuti od samog početka, odnosno s programima prevencije bolesti, to jest edukacijama. Ja sam vidjela i potrebu nekakve preventive, da u biti osim brige za operirane žene mi svakako moramo i zdravu populaciju mladih žena upoznati s karcinomom, naučiti ih samo pregledu dojki da bi na vrijeme uočile ovu tešku, sad izlječivu bolest, albome, i 40% je zapravo ona smrtonosna, odnosno mortalitet je kod te bolesti 40%. S obzirom na današnji ubrzani tempo života i stres, dobna granica oboljelih žena od karcinoma dojke drastično pada. Više to nije bolest starijih žena, ističe predsjednica kluba, već sve češće pogađa i žene u 20. godinama. Ne zna se zbog čega nastaje karcinom dojke, ali zna se da boluju žene češće koje u svojoj familiji imaju po majčinoj strani nekoga oboljelog. Znači majka, majčina sestra, baka, ta ženska loza. No, međutim, ima i žena koje dolaze, koje kažu joj, pa nikad u mojoj familiji nije otkriveno, a eto, ja sam tu. Druga
druga stavka je da je zapravo bolest može pogoduje i odnosno žene oboljevaju one koje su bilo uzimale hormone. Znači to je nekakva hormonska teza. Bilo oni hormoni koje proizvodi sama žena njezine jajnici, bilo naknadno uzimane, bilo u vidu kontracepcijskih pilula, bilo u vidu nadomjesne terapije. Uglavnom, jedan od sastojaka, to je taj estrogen, kažu da može biti uzročnik karcinoma. I treće, što je možda najviše rasprostranjeno, to je stres. Živimo u stresnom vremenu, u vremenu kad morate sve stići i zadovoljiti na poslu i kući i svem ostalom, i žene su opterećene, enormno opterećene, i evo, tako piše i u stručnim literaturama, da stres može biti okidač. Jer u 90% slučajeva bolest je izlječiva ako se na vrijeme otkrije. Naša smrtnost je ipak manja. U našoj županiji je smrtnost oko 20%. To je ono zapravo za što smo se mi borili, što smo stalno pričali, da treba nacionalne programe, da treba žene snimati mamografijom, da treba raditi samopreglede, da treba educirati žene o samopregledu da bi na vrijeme ih se liječilo. To je rijetki karcinom koji je na prvom mjestu od čega žene umiru, ali je i na prvom mjestu koji je tako dobro izliječiv ako se na vrijeme počne liječiti. Samo pregled dojki traje svega nekoliko minuta i bezbolan je, a može spasiti ono najdragocijenije, život. Samo pregled se vrši jednomjesečno. To je za sve one oko 20. godine života nadalje. Znati, radimo ga zadnji dan poslije menstruacije, odnosno petog dana, kažemo, evo, u početku novog ciklusa. Počinjemo tako da se žena skine, da sjedne kraj ili stane kraj ogledala, da dobro pogleda svoje dojke, da digne jednu ruku, drugu ruku i da pogleda da li je koža i za krivine oko dojke u redu. Zatim ode u tuš, samo pregled se može raditi sjedeći i ležeći. Ja predlažem jedan pod tušem, čini mi se najprihvatljiviji. Kad se dobro orosi, namoče, predio grudi, uzme se sapun tekući ili kruti i na sapuna se predio dojki. Zašto? Zato što onda lakše dojka ruka klizi po dojci. I lijevu ruku stavimo na desnu dojku, desnu ruku podignemo i kružno idemo okolo dojke. Spustimo ruku i pogledamo pazuh. Moramo pogledati, tako isto radimo jasno i sa lijevom dojkom, s desnom rukom kružimo, dobro ispipamo, spustimo ruku i pogledamo pazuh. Vrlo je važno pogledati i bradavice. S obzirom da je ovo model jednih dojki koje su bolesne, ja ću vam reći koji su i zapravo i najvažniji, koji su to znaci, simptomi jednog karcinoma dojke. To je svakako jedna uvučena dojka, bradavica. Uvučena bradavica nije dobar znak, pogotovo ako je samo jedna. Zatim bradavica koja krvari. Zatim pod pritiskom osjetite jedan čvor, jedan tumor koji je dobro vezan uz podlogu i koji je ograničen oštro. To nisu one sitne kvržice kao kod mastopatija. I svakako moramo spomenuti jednu promjenu kože. Promjena je, mi kažemo, kao naranđina kora. Ona nastaje zbog ovoga tu tumora koji navlači tu kožu. Znači ona nije glatka, nego je ovako naborana kao naranđina kora. Bitno je važno reći da se samo pregled radi jedanput mjesečno. Ne svaki čas se pipkati, nego radit ga jedanom put mjesečno, onda kad su dojke ispražnjene, kad nisu bolne i kad ih možemo dobro i valjano pregledati.
Vaše tijelo, poručuje predsjednica kluba, znakove oboljenja pokazat će kada može biti kasno. I zato nemojte zanemarivati svoje zdravlje i neka vas kroz život i prema zdravlju svakodnevno vodi pozitivno razmišljanje, baš kao i ove dvije snažne i hrabre žene u ovoj našoj životnoj priči. Mještani Srijema, mjesta smještenog u općini Sokolovac u Koprivničko-križevačkoj županiji, još uvijek prepričavaju zanimljiv i uzbudljiv događaj koji je obilježio protekli tjedan. Više saznajte u prilogu. Nesvakidašnji događaj zabilježen je u Srijemu, mjestu udaljenom 15 km od Koprivnice. Zbog loših vremenskih uvjeta na županijsku cestu prisilno je sletio zrakoplov marke S-450. Kretao se iz Beograda prema Varaždinu, a kojem je upravljao pilot Milorad Matić, ujedno vlasnik zrakoplova. Na svega 10-11 minuta do Varaždina, baš tu je se podesio jedan ovaj kongestus oblak koji je prouzrokovao jaku turbulenciju, kišu, pljusak i loše vreme. A oblačnost je velika bila i loša vidljivost. Upravo zbog toga sljedeći plan bio je krenuti prema aerodromu u Zagrebu, no kako je njegova destinacija bila Varaždin, odlučio je potražiti mjesto za slijetanje. S obzirom da se radi o manjem, modernom zrakoplovu dvosjedu, kojem je, kaže pilot, potrebno 50 metara za sletjeti, procjenom situacije sletio je upravo u Srijem. Ovo je put jedan koji nema saobraćaja nikakvog. Ja sam napravio 3-4 kruga ovdje, pogledao, mogu da vidim daleko, znači da nema nikakvog saobraćaja. Video sam prilaze, da nemaju kablovi, žice, dalekovodi. Sasvim bezbedno, normalno sletio, kao da sam sletio na svoju pistu. Nakon toga na teren su izašle nadležne službe, a prema službenim informacijama policijske uprave Koprivničko-križevačke, u zrakoplovu se nalazila i putnica. Također utvrđeno je kako nema ozlijeđenih osoba niti materijalne štete. Milorad Matić, direktor je u tvornici lakih aviona Aero East Europe, koja se nalazi u Kraljevu u Srbiji. Zapošljava 40 radnika. Ovi zrakoplovi S-450 teže samo 300 kg i posjeduju sistem za spašavanje. U zabavnom dijelu današnje emisije donosimo vam trofej grada Koprivnice. Natjecanje u latinsko-američkim i standardnim plesovima. Slijedi prilog. U organizaciji Športsko-plesnog kluba Koprivnica održano je natjecanje u standardnim i latinsko-američkim plesovima pod nazivom Trofej grada Koprivnice. Nastupila su 144 plesna para iz 41 kluba, a stigli su iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije i Mađarske. Kako ste vi zadovoljni sa vašim članovima, mladim Koprivničancima, kako su oni odplesali danas? Pa odlično su plesali, jako sam zadovoljan sa roditeljima koji su pomogli napraviti ovaj veliki, veliki turnir, jer puno rada i puno posla. Ja moram roditeljima našeg kluba zahvaliti na ovom velikom trudu i zalaganju. Svoje plesno umijeće i talent pokazali su i najmlađi članovi Športskog plesnog kluba Koprivnica, koji su na natjecanju osvojili brojne medalje. Lara Vuković i Franja Kopanec zajedno plešu već 2 godine. Što kažeš na svoju plesnu partnericu? Pa da je dobra. Kako se slažete? Dobra. A što kaže plesna partnerica? Dobro. Koji ples najviše voliš? Ča-ča-ča. A zašto ča-ča-ča? Zato nam tu najviše ide. A što kaže plesni partner? A meni je više engleski valcer, zato je ponekad spore, ponekad brz. Zaplesali su i David Čutanec s partnericom Nikol Eršek, također članovi Športskog plesnog kluba Koprivnica. Bilo je prvo, u je počelo. Da sam ja, to je moj jedan prijatelj koji ide bliži razred od mene, mi je rekao da onda sam se on odlučila idem. A što kaže tvoja plesna partnerica, to što se ona odlučila? Ja sam se odlučila zato što sam nakon nekog vremena stalno gledala sam plesa zvijezdama i dok je počela muzika ja se nisam mogla se zdržati i počela sam, nisam znala plesat pa sam počela plesat kaj sam mogla. A do nesuglasica dolazi, kaže David, kada se uvježbavaju plesne koreografije. Se slažeš sa svojim plesnim partnerom? Ha, ne baš dobro, ali ponekad se znamo i posvađati, ali uglavnom dobro se slažemo. Gdje je najteži? Tango. Pa zašto? Pa znate jer ga još nisam naučila vjetno ovoga dva mjeseca. Ovaj plesni spektakl koji je održan u sportskoj dvorani Koprivničke srednje škole okupio je brojnu publiku. Atmosferu su potpunili i nastup koprivničkih mažuretkinja, folklorne skupine osnovne škole Đuro Ester te plesnog studija Jump.
Novinarka Gordana Biondić vodi vas u Domoljub na humanitarni koncert. Više saznajte u prilogu. Liga protiv raka Koprivničko-križevačke županije u Koprivničkom Domoljubu 15. godinu zaredom organizirala je već tradicionalni humanitarni koncert. Koji je cilj ovog koncerta? Mjesec studen je mjesec Lige protiv raka u kojem mi imamo različite aktivnosti, to su uglavnom edukativne tribine koje održavamo u našim gradovima Koprivnici, Đurđevcu, Križevcima, a uvijek ta događanja završavamo humanitarnim koncertom. Cilj je svakako prikupiti sredstva koja ćemo utrošiti u borbu protiv raka, kupnju nekakvih instrumenata za naše zdravstvene ustanove, ali cilj je okupiti sve one koji su dali svoj doprinos borbi protiv raka i ovako jednim glazbenim događanjem obilježiti mjesec Lige. Pušenje danas ukloniva opasnost, stoga je borba protiv pušenja najambiciozniji projekt Županijske lige protiv raka. Naše aktivnosti usmjerene su u velikom mjeri borbi protiv raka i posebno bi istakla projekt koji radim u srednjim školama, dakle sa generacijom koja stvara naviku pušenja, koju želimo poučiti, želimo skrenuti pozornost na opasnosti. To je projekt koji smo započeli pred 3 godine u gimnaziju Đurđevcu, sada je saživio u skoro svim županijskim školama, a nešto što najnovije radimo je počinjemo sa školom nepušenja. Dakle, pomoći pušačima da se odviknu od pušenja. Jeste primijetili da je možda došlo do smanjenja trenda pušenja? Kako reagiraju ljudi? Kako u kojoj sredini? Evo, u maloj školi kao što je Đurđevac imamo čak razrede bez pušača, što je izuzetno. Nažalost, mislim da trend pušenja nije smanjen i oboljevanja od raka pluća je sve više. Znači, jednim možda aktivnim životom, promjenom prehrane, može li se spriječiti rak i karcinom? Svakako. Svakako da je prevencija najvažniji način borbe protiv raka, jer je spriječiti rak daleko u većoj veća mogućnost je spriječiti rak prevencijom nego ga naknadno liječiti dok se razvije. Bolje spriječiti nego liječiti, to je puno jeftinije, je li tako? Tako je, to je poznata rečenica da je gram prevencije vrijednije od tona terapije. I to je zaista tako. Koncert u povodu borbe protiv raka posjetili su brojni stanovnici županije. Kako to da ste došli ovdje? Pa ja se uvijek odazivam na takve koncerte, pogotovo što sam ja članica Lige. Ja plaćam članarinu, nadam se da će i mnogi drugi tako se odazvati. Evo, priređen je odličan koncert, što očekujete danas? Samo da se dobro zabavimo, da čujemo dobru muziku. Evo, priređen je odličan koncert, očekujete li dobru zabavu? Očekujem u svakom slučaju. To je velika, lepa razonoda i to je jedna tradicija koja se održava svake godine. Kako to da ste se odlučili doći na ovaj humanitarni koncert? Pa pohodimo humanitarne koncerte, pogotovo od Lige. I darovao sam Ligi ovoga umjetničku sliku. I ovoga, gdje je humanitarni rad, tu su uvijek i dobri ljudi. Članice Županijske lige protiv raka za posjetitelje koncerta pripremile su brojne edukacijske materijale. Usto bilo je moguće po simboličnim cijenama kupiti prigodne blagdanske čestitke. Čestitke su darovali i da prodaju se isto normalno za taj prilog i humanitarne svrhe naši likovni umjetnici s našeg područja. Bilo akademski umjetnici ili naša naiva. Po koliko se prodaju te čestitke? 4 kune. A to je mala simbolična cijena. Simbolična cijena, zaista. Sav prihod od kupnje ulaznica i prigodnih blagdanskih čestitki namijenjen je borbi protiv raka.
Svojim nastupom u Koprivničkom domoljubu borbi protiv raka priključili su se ženski vokalni sastav Se svećice, folklorni ansambl Koprivnica, Kut Tomislav Sveti Ivan Žabno i Klapa Koprivnica. Thank you.
U sklopu obilježavanja mjeseca borbe protiv raka održana je tribina pod nazivom Promocija zdravlja s ciljem poučavanja sudionika što trebamo činiti da bi ostali zdravi, spriječili bolest, ali kako bi pokazali oboljelima, osobito od raka, mogućnost poboljšanja kvalitete života. Dragi gledatelji, hvala što ste i ovaj četvrtak bili s nama. Do sljedećeg puta, lijepi pozdrav. No, ostanite još malo uz nas jer slijedi Info Plus Koprivničko-križevačke županije.